Drugog dana susreta zemalja članica G8 u L'Aquili, najmoćnijim zemljama svijeta pridružile su se i Brazil, Kina, Indija, Meksiko i Južnoafrička republika, zemlje s najbrže rastućim tržištima. Predsjedanje raspravama gospodarskog foruma vodećih zemalja pripalo je američkom predsjedniku Obami. Na dnevnom su redu teme problema globalnog zatopljavanja, pomoći siromašnim zemljama i međunarodna trgovina. Jučer su čelnici G8 prihvatili izjave o ekonomiji i klimi kao i o razvoju Afrike, za koje je Berlusconi naglasio da se način pružanja pomoći mora mijenjati. Novinari The Suna i News of the Worlda, koji su bili optuženi za ilegalno prisluškivanje mobitela slavnih osoba i političara, uspjeli su se uz pomoć nakladničke kuće, koja se nalazi u vlasništvu Ruperta Murdocha, nagoditi s oštećenicima. Isplate su osigurale šutnju upletenih, koji mogu potvrditi da su novinari unemljivali privatne istražitelje koji su potom hakirali mobitele političara, slavnih osoba i sportaša, te tako nelegalno prikupljali informacije za svoje priče. The Guardian tvrdi da su novinari tako hakirali gotovo 3000 mobitela. Rupert Murdoch tvrdi da njegovi novinari nisu nikoga prisluškivali jer on bi to znao. U Poreču je održan ždrijeb susreta Davis Cupa, u kojem ovoga vikenda Hrvatska ugošćuje Amerikance koji su došli bez ozlijeđenog i psihički iscrpljenog Andyja Rodika. Ždrijeb je odlučio da će u petak u 16 sati prvi na teren Ivo Karlović i James Blake, nakon kojih će zaigrati Marin Čilić i Mardy Fish. Svi se slažu kako su baš svi pojedinačni mečevi potpuno otvoreni, dok subotnja igra parova debelo preteže na američku stranu, koja u svojim redovima ima najbolji svjetski par, Boba i Mikea Bryana. Jasmin Repeša objavio je popis od 17 igrača s kojima kreće na ljetne pripreme za predstojeće europsko prvenstvo koje se u rujnu održava u Poljskoj. Na popisu nema većih iznenađenja, a valja napomenuti da su se sjajnim igrama na mediteranskim igrama i zlatom osvojenom medaljom na širi popis od 17 igrača ubacili Ante Tomić i Davor Rančić. Tijekom ljetnih priprema iskristalizirat će se 12 igrača koji će putovati u Poljsku. Nakon nekoliko godina nema ozlijeđenih niti otkaza, a košarkaši vjeruju da bi se prvi put nakon 14 godina u Hrvatsku mogli vratiti s medaljom. Berlinski zoološki vrt pristao je isplatiti 430.000 eura konkurentskoj ustanovi u Neumünsteru. Zoološki vrt Neumünster, iz kojeg potječe Knutov otac, smatra da polaže sva prava na Knuta, ali i na dio zarade koje je mali medvjedić zoološkom vrtu donio. Zbog svojih nestašluka Knut je postao prva zvijezda životinjskog svijeta, pa je berlinskom zoološkom vrtu donio 5 milijuna eura prihoda, što od ulaznica, što od raznih suvenira s njegovim likom i imenom.